Ovo mjesto je dokaz da zločinac neće nikad dobiti spomenik. I ovo je mjesto dokaz da je žrtva jača. U našim selima ovdje se ljudi i dalje krštavaju, razvijaju srpske barjake za slave i svadbe. Ovdje djeca i dalje idu u školu i uče šta znači ovaj spomenik. A uče i ono o čemu predsjednik Republike često govori, da ako nemate državu, velika je mogućnost da ćete ostati bez života, bez budućnosti i bez svoje imovine. 200 godina kad pogledamo pogrome našeg naroda unazad, od turskog doba, od austro-ugarskih veleizdajničkih procesa, kada su naši sugrađani suđeni samo zato što slobodno ispovjedaju svoju vjeru i pripadaju svom narodu, kad pogledate i prvi i drugi svjetski rat, i onda podvučite ovu crtu koju je podvukla Republika Srpska 95. i jedino vrijeme kada se narod nije plašio pogroma, kada je slobodno ispovjedao svoju vjeru, svoju pripadnost i kulturu, je vrijeme Republike Srpske. A vrijeme Republike Srpske je jedino vrijeme kada se slobodno sjećamo, kad ne damo da nam zaborave žrtve, da nam falsifikuju istoriju, i zato je Republika Srpska i najveće i najjače i najvrijednije što danas imamo, a naša je dužnost da to saznanje prenosimo svojoj djeci i da nas nikada više ne zahvati vrijeme malodušnosti, podjela, nepovjerenja ili degradacije države koja je stvorena kao najveći domet svih Srba u zadnjih 200 godina.